U okviru projekta Što sve sportom mogu ja, u Vukovaru je otvoreno parkiralište čije uređenje sufinancirala Evropska unija iz Europskog socijalnog fonda te Republika Hrvatska sredstvima državnog proračuna. Ukupna vrijednost trogodišnjeg projekta je nešto manje od 1.500.000 kuna. Projekt se provodi zajedno s partnerima, javnom ustanovom za upravljanje sportskim objektima grada Vukovara, društvom Naša djeca Vukovar i Vukovarsko-srijemskom županijom. Rekonstrukcijom postojećeg parkirališta te uklanjanjem arhitektonskih barijera osigurano je 19 parkirnih mjesta, od čega su 2 za osobe s invaliditetom, a ugrađeni su i betonski rubnjaci i odvodnja. U udruzi Vukovarski leptirići u Vukovaru predstavljene su sportske aktivnosti za djecu s poteškoćama u razvoju. Radost i veselje na njihovim licima i na licima roditelja. Jako mi sviđa tu sprava kad ona odazada, koja se samo uhvatim i radim zgibove, treniram nogomet. Idem na sportu. Ideš na sport? Da. Ko vam vodi sport i pokazuje vježbu? Trener Hrvoje i trenerica Tanja. Što ti je najdraže? Pa kad igramo nogomet. Znači, vi ste majka jednog djeteta koje je ovdje korisnik ovoga centra, je tako? Pa je ok, išli smo kod logopeda malo da ispravimo govor i za sad sve ok, zadovoljni smo jako. Koliko Luka ima godina? Sad će 8. Nijedna vježba im nije teška, a 4 puta tjedno dolaze na vježbe u udrugu Vukovarski leptirići. Aktivnosti uče kroz igru i nisu im naporne, nego zabavne i spontane. Meni sve lagano. Uvijek radim jako brzo. Voli, recimo Dina je ta gospođa koja s njim radi, pa tu ima neke sportske aktivnosti, to obožava, inače se bavi nogometom, tako da je jako je sretan, što svega tiče zadovoljan je sa terapijom. Stvari terapija je s igrom, znači ništa nije nešto da je naporno, nego se zapravo cijelo vrijeme igraju i uče kroz igru. Svečano je otvoreno parkiralište ispred zgrade udruge, uređeno i prilagođeno lakšem pristupu djeci s posebnim potrebama. Vrijednost rekonstrukcije parkinga je oko 190.000 kuna, rečeno je. Danas imamo otvorenje parkirališta, to je bila zapravo prilagodba adaptacije i rekonstrukcija parkirališta. To su napravljeno sredstvima, jednim dijelom iz Europske unije, a drugim dijelima iz proračuna Republike Hrvatske. 85% ide iz sredstava Europske unije, te 15% iz sredstava Republike Hrvatske. Parking je adaptiran da bi djeca sa poteškoćama lakše mogla pristupiti dvorani. Trener, ujedno i voditelj projekta, predstavio je projektne aktivnosti koje su započele 1. ožujka ove godine, a trajaće 3 godine. Sportske aktivnosti su započele prije 2 mjeseca, tako da je ovo zapravo tek start. Ta djeca zapravo rade s nama osnove motorike, osnove neke bazičnih sportova. Zapravo to je bit da djeca se uključe u sport, inkluzija djeca s poteškoćama te djece normalnog razvoja. Prolazimo zapravo sve osnove nekog sporta, te bit svega je druženje, igra i sve ostalo što ide u sport. U projekt je za sad uključeno 60-ak djece, naglašeno je. Svaki dan dolaze nam nova djeca, tako da očekujemo sve više i više djece. Kroz ovaj projekt u 3 godine bi trebalo proći oko 200 korisnika. Predstavnici grada Vukovara svesrdno podržavaju ovakve projekte. Ovaj projekt je obuhvatio, dodajmo i to, 170 djece iz Vukovarsko-srijemske i Osječko-baranjske županije. Udruga Leptirići je jedna od onih udruga uistinu na koju smo kao grad ponosni, koja je uspjela od jedne male udruge postati zapravo regionalno središte, koja okuplja više od 150 djece, ne samo s područja Vukovarsko-srijemske županije, već i s područja Osječko-baranjske. Izuzetno su vrijedni, aktivni u povlačenju sredstava iz EU fondova. Sprave za vježbanje su prilagođene potrebama djece i skupinama kojima pripadaju, ali koriste se i klasične sprave, igra nogometa i slično. Pa imamo zapravo i sprave prilagođene za djecu sa posebnim potrebama, imamo i neke klasične sprave koje nam služe za provođenje aktivnosti. Sva ta djeca mogu igrati nogomet, koristimo lopte, neke elemente za poligone, kolutove, obruče i ostalo što sva djeca mogu koristiti. Prilagodite njihovim sposobnostima? Naravno, prilagodimo. Bitno je naglasiti da sva djeca mogu koristiti sportske aktivnosti u dvorani udruge Vukovarski leptirići. Sva djeca mogu koristiti te aktivnosti i nema problema s tim da neko ne može koristiti, da se boji da dijete njegovo ne može raditi sportsku aktivnost, svi mogu raditi te sportske aktivnosti, te mi se potrudimo prilagoditi svakom djetetu
za njegove potrebe sportske aktivnosti. Grad podupire i potpomaže rad udruge. Se trudimo biti na usluzi, pomoći, pogotovo financijski, s obzirom da je danas to zapravo najpotrebnija podrška. Evo i kroz ovaj projekt oni su pokazali još jednom da doprinose i široj zajednici, da pomažu i djeci i njihovim roditeljima. Djeci je omogućen razvoj u smjeru koji je prilagođen njihovim potrebama. 4 dana u tjednu su sportske aktivnosti, 2 dana su ujutro, 2 dana su popodne. Djeca su organizirana prema grupama, najčešće prema uzrastima i mogućnosti zapravo kojim djeca mogu se koristiti tim sportskim aktivnostima. Novoizgrađeno parkiralište olakšat će roditeljima i djeci pristup udruzi Vukovarski leptirići, gdje svakodnevno provode terapijske usluge i programe za djecu s poteškoćama u razvoju. U okviru projekta Što sve sportom mogu ja, provode se besplatne sportske aktivnosti za djecu s poteškoćama u razvoju u dobi od 3 do 18 godina.